može naravno. Dobro, idemo sad vidjeti koje simptome ima Krešo pa ga idemo pitati. <kuh> Krešo, reci mi kako se osjećaš? A, pa ono, kašlje mi, boli me grlo i tako sam nekako sav nemoćan, ono, samo bi spavao. Dobro, osjećaš se nemoćan, da li imaš temperaturu? Pa nisam još mjerio, izmjerite mi. Idem ja po jer... I kolika je temperatura? 39! Mm, to je dosta visoka temperatura. Krešo, dobit ćeš nešto za temperaturu, odmori se pa ćemo poslije vidjeti da li možda trebaš i doktoru. Dobro, ekipa, dakle, simptomi su visoka temperatura, nemoć, znači bol u kostima, mišićima, kašalj. Šta bi to moglo biti? Koja bolest? O, jel ga bola je pluća onako pri disanju? Ne, nije se na to žalio. Ma to je obična prehlada. Nije baš obična prehlada, ali kad imate običnu prehladu, onda vam uglavnom curi nos, kišete, kašete, malo vas boli grlo, ali nemate temperaturu i nemate taj osjećaj nemoći. Onda je to gripa, ali tako? Tako je, ovo su pravi simptomi gripe. Znači, ako samo kašemo, kišemo, a curi nam nos, a nemamo temperaturu, to je prehlada, je li tako? Tako je, Luce, dobro si shvatila, a ako imate visoku temperaturu i nemoćni ste, vjerojatno se radi o gripi. O, sad mi je jasno, mjau. Ali to se tako znači da nas on može zaraziti, jel' tako? Tako je, kad imate gripu, vrlo ste zarazni, ne smijete ići ni slučajno u školu i morate paziti na svoje ukućane da u njih ne kišete, kašljete i da se malo izolirate u drugu sobu. To je nešto slično onda kao i sa koronom, jel' tako? Tako je, vrlo slično i zarazno. oh a znaš što je meni bez veze? Ono, kad mi, ne znam, curi nosi, kaše mi kiše mi ono, baš mi je užasno, a nemam temperaturu. I onda moram u školu. E, da, to je tako. Uglavnom, kad imate samo prehladu, idete u školu. Pa to mi se baš i ne sviđa. Opet možemo zaraziti druge. Da, istina, ali da, svi ostajete doma kad vam malo curi nosi, tako dalje, onda bi stalno bili doma i niko ne bi dolazi u školu, što opet ne bi bilo dobro. Da, ali bi onda bila bar fer ovi koji dođu u školu da kada kišu da stave ruku na usta ili kada kašlju i tako dalje, jel tako? Tako je, dakle kada ste prehlađeni i dođete u školu, bitno je da lijepo kada kihnete stavite ruku na usta, da kada kašete isto ne kašete u druge, jel tako ih možete zaraziti, nego isto da stavljate maramicu ili ruku na usta da redovito perete ruke, da kad kihnete ne dirate okolo po svemu, kvaki i tako dalje, nego lijepo oprat ruke nakon kihanja. I tako ćete smanjiti mogućnost zaraze. E, Olga, kako će se sad Krešo liječiti kad ima gripu? E, Olga, kako će se onda kreša sada liječiti ako ima gripu? Gripa je virusna bolest. Virusne bolesti ne liječimo antibioticima. Dakle, krešu mora odmarati, jačati svoj imunitet, jesti puno voća, povrća, juhice, znači zdravo, puno vitamina i piti nešto za sniženje temperature i on će brzo ozdraviti. Da, to ja znam, znači kad je virusna bolest onda ne pijemo antibiotike samo ako se radi o bakterijskoj bolesti. Točna je kipa! I to bi bilo sve o bolestima u današnjem videu. Za domaću zadaću morate proučiti što je to bronhitis. Ćao ekipa! I ne zaboravite stisnuti like i subscribe i zvonite se notifikaciju i pridružite se našim kanalu, Nitko se još nije pridružio. Ajde ekipa, budite prvi, dobit ćete najveću nagradu. Ćao!